Da zajedno sa nama bude ovdje da vam se predstavi kandidat za predsjednika Republike Hrvatske, gospodin Dragan Primorac, svi ga znate, nema posebno potrebe da govorim o čovjeku koji je poznat u Republici Hrvatskoj, svi ga znaju, ali da kažem da Hrvatska stranka umirovljenika, iskoristit ću priliku pa ću samo dvije, tri rečenice reći, u zadnjih dvije godine ostvarila je niz značajnih rezultata koji se odnose na sve umirovljenike u Republici Hrvatskoj. Ja ne bih sada sve to elaborirao, jer to ko želi mogu mu dati pa možete pročitati, ali bih želio reći da je u pripremi izmjene i dopune zakona o mirovinskom osiguranju koji idu u saborsku proceduru do kraja ove godine, da će tim zakonom biti obuhvaćene i razriješene neke stvari za koje se Hrvatska stranka umirovljenika zalaže već godinama. Naime, doći će do promjene načina oko usklađivanja mirovina, promijenit će se formula i ona će biti 85-15 umjesto 70-30, svakako u korist povoljnijeg parametra. Dalje, uvest će se godišnji dodatak na mirovine za sve umirovljenike u Republici Hrvatskoj. Detalje ćete isto tako vidjeti u prijedlogu zakona. Sljedeće, za žene koje rađaju, za svako dijete umjesto 6 mjeseci bit će dodatno 1 godina radnog staža, a isto tako i za svako usvojeno dijete. Sljedeće što je vrlo interesantno, već je bilo na raspravi koalicijskih partnera i potpredsjednik vlade u pripremi tog zakona, on ide u proceduru, ugradnja dizala u višekatne zgrade u Republici Hrvatskoj. To je nešto što je godinama mučilo Hrvatsku stranku umirovljenika, ali i niz građana u Republici Hrvatskoj, ne samo umirovljenike. I mi smo se zalagali da se dizala ugrađuju zgrade 4+, odluka vlade i prijedlog vlade bit će prema Saboru da se to radi sa 3+, znači zgrade koje imaju 3 kata i više nemaju dizalo, imaju mogućnost od iduće godine ugradnju dizala u te zgrade. Ovo su samo neke, ja bih rekao, možda najznačajnije ili najvažnije značajke ovog što nas čeka u budućnosti, a ovim aktualnim problemima umirovljenika, ja sam govorio već nekoliko puta i na konferenciji za novinare i vama. Evo, gospodine predsjedniče, hvala vama, hvala članovima Središnjeg odbora. Neke od vas i znam, hvala vam što ste mi dali priliku, neki su mi iz sustava obrazovanja, dugo godina smo zajedno, dugo godina. I raduje me danas da imam priliku reći par riječi. Kao i svako od nas, nemamo samo jednog člana koji je umirovljenik u našoj obitelji, ja imam priliku jako detaljno i o svemu slušati. Od moje majke Dragice, koja je 84 godine stara i točno znam kakva je situacija i ono što ću kao predsjednik Republike Hrvatske od siječnja 25. godine insistirati sukladno ustavnim ovlastima koje će uvijek biti predstavljati sponu, suradnju sa vladom Republike Hrvatske, jedinicama lokalne samouprave, privatnim sektorom, kako bi taj cijeli koncept međugeneracijske solidarnosti doveli na jednu razinu koja će nas svi učiniti ponosnim. Samo je pitanje trenutka. Kad smo svi mi u fazi da ćemo biti umirovljenici i po meni, zadržati dignitet, reći jedno veliko hvala ljudima koji su danas s nama ovdje i svim umirovljenicima u Republici Hrvatskoj, pitanje je svih pitanja, jer to pokazuje kako se odnosimo prema onima koji su stvarali našu državu, koji su stvarali naše gospodarstvo, koji su odgovorni zbog čega smo mi danas ovdje i to će biti jedna od ključnih uloga mene kao predsjednika Republike Hrvatske. S druge strane,
Ako govorimo u kontekstu trenutnih kretanja koja su u svijetu, mi znamo da imamo konstantni porast cijena, imamo porast troškova, imamo plaće koje treba konstantno usklađivati. I ako pogledate taj cijeli koncept, umirovljenici moraju biti dio cijelog tog paketa, tako da pozdravljam sve mjere koje ste naveli. A mislim da tijekom vašeg mandata da je napravljeno jako puno iskoraka i jedan od prioriteta koji ću reći kao liječnik koji je meni iznimno značajan, a s time sam se susreo i kao ministar znanosti, obrazovanja i športa, ali kao i liječnik, a to je kako bi omogućili zapravo dostupnost zdravstvene skrbi za sve umirovljenike i to podigli još na jednu razinu, otprilike jednu razinu koju mi danas imamo za neke populacije poput branitelja. Jer temeljni odnos prema zdravlju je zapravo pitanje svih pitanja. Nikakih dvojbe nema da godišnji dodatak za sve umirovljenike u Republici Hrvatske je nešto što je nužno i nikakve dvojbe nema da prijedlog zakona koji ide, koji se usklađuje s onim što je danas u Republici Hrvatskoj, je potreban. I po meni iznimno važno je naglasiti da u trenutku kad Hrvatska u svim segmentima napreduje, ide prema naprijed, da odnos prema umirovljenicima je ključan. Ja sam imao jedan veliki razgovor tijekom mog ministarskog mandata koji se ticao omogućavanja kretanja svih osoba da mogu doći i da mogu u konačnici kao i stanari imati sva prava, a to je pitanje ugrađivanja liftova i svih ostalih potrebnih stvari kako se ne bi događalo da ogroman broj umirovljenika zapravo nema dostupnost zbog stvari koje su vrlo jasno definirane. Ovom prilikom moram iskoristiti i reći da su neki gradovi na poticaj počeli rješavati to pitanje sustavno, tako da se zna dogoditi da godišnje do 3-4 stambena objekta se opreme sa liftom, dok neki drugi gradovi su pokazali jednu potpunu nezainteresiranost i moja uloga kao predsjednik Republike Hrvatske bit će da ih u tome procesu motivira. Ako pogledamo neke od ključnih segmenata, ja želim ovom prilikom istaknuti da ću po prvi put od samostalnosti Republike Hrvatske i donio sam odluku unutar Ureda predsjednika Republike Hrvatske oformiti posebni ured i posebno mjesto za savjetnika za umirovljenike i osobe starije životne dobi koji će mi biti direktna spona u suradnji Vlade Republike Hrvatske sa vama i ti ljudi će biti na terenu kako ne bi imali dihotomiju da predsjednik Republike Hrvatske biva upoznat samo površinski o tome što se događa oko svega onoga što je bitno za umirovljenike. Unutar rehabilitacijskih i ostalih centara i kako bi u konačnici mogli doprinijeti svome zdravlju. Kad govorim o jednom segmentu iznimno značajnom, a to je povezano sa zdravstvenom skrbi i kao liječnik i kao sveučilišni profesor, kao neko ko dobro pozna zdravstveni sustav, mi moramo posebno se baviti inicijacijom onih pregleda koji su ključni za umirovljenike. To su pitanja kardiovaskularnog sustava, to su pitanja mišićno-skeletnog sustava, to su pitanja svih pregleda koji idu kod otorinolaringologa i ovo što vam ja u ovom trenutku govorim, govorim o jednom cijelom paketu koji će sustavno biti na tapetu od strane predsjednika Republike Hrvatske od siječnja 25. godine kako bi svi zajedno, ponavljam, u suradnji sa Vladom Republike Hrvatske, javnim sektorom, privatnim sektorom, jedinicama lokalne samouprave pokazali odgovornost prema populaciji koja nam je omogućila u konačnici da mi danas budemo ovdje gdje jesmo, a kako bi osigurali svoju vlastitu budućnost, jer ja kažem, pitanje je trenutka kad će ko od nas preći i postati umirovljenik. To je iznimno kratko što sam danas želio reći, ali sam se želio, gospodine predsjedniče, zahvaliti vama i Središnjem odboru, svim članovima, na vašoj potpori, zajedno koju su mi dale ostale stranke, jer vizija Hrvatske o kojoj ja govorim, to je vizija Hrvatske gdje ćemo praktički doći do jednog sustava međugeneracijske solidarnosti gdje će ono dijete koje je u vrtiću naučiti poštivati starije, gdje ćemo kroz sustav edukacije duboko ukorijeniti sve ono što je nužno kako bi cijela vertikala od vrtića pa do umirovljeničke dobi dobila jedan smisao i u konačnici kako bi svaki čovjek u Republici Hrvatskoj imao dignitet i razloge da se osjeća ponosno što je građanin Hrvatske i bio ponosan na svog predsjednika koji će sve ovo što sam ja izložio živjeti, svjedočiti svojim djelima, a moj savjetnik će biti posebno zadužen
za mjesečna izvješća oko statusa umirovljenika i zapravo osoba starije životne dobi, kako ne bi čekali vremenski period od 10 ili 15 godina da se stanje poboljšava, kako ne bi imalo period zakašnjavanja usklađenja sa porastom cijena na tržištu i plaćama, i kako bi zapravo došli, ako hoćete, u još jedan novi iskorak koji ste vi danas spomenuli, a to je pitanje majci. I ja bi u ovom trenutku rekao da je upravo ovo o čemu mi danas govorimo jedan novi civilizacijski iskorak koji će Hrvatska svjedočiti početkom mog mandata u siječnju 2025. godine. Evo, hvala vam lijepo. Ako imamo kakva dodatna pitanja, mogu na njih odgovoriti, ali ovo je bilo najkraće jer ne napraviti ništa od ovog za što se sada zalažemo. I moja puna potpora vašem prijedlogu zakona i u konačnici radujem se našoj što učestalijoj suradnji i obilasku vaših članova na terenu. Ja sam već razgovarao o nekoliko... Evo.